Još uvijek postoji sjećanje što je značila najava gašenja jednog radija, 101. Danas Andrej Plenković gasi pravosuđe. Najava Ivana Turudića, da nam zapravo nije ni potreban ured Europskog javnog tužitelja, pokazuje da će njegova pravda biti selektivna pravda. A kada je pravda selektivna, to znači da je neće biti uopće. Obranimo Hrvatsku, obranimo naše institucije, postavimo ovu državu na zdrave temelje. To je poruka koju želimo poslati sa ovog prosvjeda. Pozivam građane da nas podrže, da se izbore za to da ovo bude i njihova zemlja, lijepa naša domovina, odavno je postala samo HDZ-ova. Vrijeme je da tome zajedno kažemo dosta.